somos Beelovers. Ljubavi, siguran si da je to najbolji način da se smiriš? Možemo porazgovarati. Smiri se. Samo želim voziti da se malo smirim. Biću dobro. Dobro. Čuvaj se, dobro? Uvijek. Ja sam najveći sretnik na svijetu. Jer imam tebe. U dobro i u zlu. Mogu li te zagrliti? Volim te. Volim te. Jesi dobro? Olako, nemoj liječnika, se micati. Trebamo liječnika! Liječnika, evo dolazi! Hitnu pomoć! Evo dolazi, ne brini. Molim vas! Mirno, mirno, ajde, samo polako. Ljubavi moja, tu sam, sve će biti dobro, zar treba ne? Treba ga hitno sam, prebaciti dobro. U bolnicu. Tu sam. Biće sve dobro, zar ne? Ostaješ ga! Recite mi što je Leon, trebam razgovarati s odgovornom odraslom osobom. Već sam ih nazvala, stižu. Molim vas, recite mi hoće li biti treba dobro. Treba pričekati. Nađi njegove roditelje. Idi ih potraži. Molim vas, recite dalje mi što mu je. Dalje ne smiješ. Molim vas.